Dragi narode, prolazim tako, šetam sa mojim Edom i naiđem na ovo divno drvo. Evo, otiću opet dole nazad da vam pokažem kako izgleda. Pa ću vam onda približiti kad je posađeno. Pogledajte ovu ljepotu. Vidite ovo? Ovo je nevjerovatno, narode. Sad pogledajte ovu moć. Pogledajte kad je posađeno. Vidite ljepotice. Pogledajte kad je posađeno. 1880. je posadili za 50. rođendan kajzera Franca Jozefa I. Koja si ti ljepotica? Šta si se ti sve nagledala, ljepotice moja draga? Pa ti si se nagledala svega.